Radnicima tvornice ulja Čepin u petak će biti isplaćena jedna, a 22. ovog mjeseca i druga za ostala plaća. No daleko je to od bilo kakvog pozitivnog rješenja za spas uljare. Naime, nakon sinoćnjih petosatnih pregovora ministra poljoprivrede, predstavnika sindikata, radničkog vijeća i uprave tvornice ulja Čepin, te Pepe Diva i Kandid grupe nije postignut dogovor. Postignuti su određeni pomaci koji bi trebali omogućiti uklanjanje ovrhe nad dionicama tvrtke i deblokadu njezina računa, ali su potrebne dodatne konsultacije, rekao je ministar Petar Čobanković, te tražio i dobio mandat da se u iduća dva dana dodatno konzultira s premijerkom Jadrankom Kosor i zajedno pokušaju ponuditi rješenje. Ne budu li radnici zadovoljni ponuđenim rješenjem, u četvrtak će ponovno prosvjedovati u Zagrebu. Grad Osijek će najugroženijim umirovljenicima dijeliti božićnice u iznosu od 200 kuna, dok će po 330 kuna dobivati obiteljski korisnici socijalnog programa. Najavljeno je to na konferenciji za novinare. Pojašnjeno je kako će božićnicu dobiti umirovljenici koji imaju mirovinu manju od 1500 kuna. Umirovljenici koji ostvaruju to pravo božićnicu će dobiti na kućnu adresu putem Hrvatske pošte, a svi koji se ne nalaze u evidenciji trebaju se prijaviti Gradskom odjelu za socijalnu skrb i zdravstvo do 24. ovog mjeseca. Također po 330 kuna uz poklon pakete za Božić od grada će dobiti 760 mališana iz socijalno ugroženih i udomiteljskih obitelji. Pripadnici Hrvatske vojske u protekla su dva mjeseca raščistili 52 ruševine u Vukovaru. Riječ je o u Domovinskom ratu teško oštećenim ili srušenim obiteljskim kućama i zgradama. Vukovarski gradonačelnik Željko Sabo, koji je tom prigodom primio zapovjednika Hrvatske kopnene vojske general pukovnika Mladena Kruljca, podsjetio je kako je prvotni plan bio ukloniti 46 ruševnih zgrada, ali je on premašen. Budući da već sada ima oko 100 novih prijava građana za čišćenje ruševina, Sabo je naglasio kako će predsjedniku Republike i vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga Ivi Josipoviću predložiti da već na proljeće vojska ponovno počne s tim poslom. Inače, u sklopu radova izbentonirana su i 784 metra pješačkih staza. Vrijednost radova procjenjuje se na 2,5 milijuna kuna, uključujući troškove goriva i mazuta koje je financirao grad Vukovar. Minski sumnjive površine u Osječko-baranjskoj županiji ove godine smanjene su sa 162 na 146 četvornih kilometara, što je znatno više od prvotno planiranog za ovu godinu, rečeno je tijekom sastanka župana Vladimira Šišljagića s novim ravnateljem HCR-a Zdravkom Odrušanom. Oko 3/4 minski sumnjivih površina čine šume, a krajnji bi rok za razminiranje preostalih 30 četvornih kilometara poljoprivrednih površina u županiji trebala biti 2014. ili 2015. godina, rekao je Modrušan. Župan Šišljagić je izrazio zadovoljstvo takvim predviđanjima HCR-a, ali ne i nacrtom plana za 2011. godinu, u kojem se predviđa razminiranje nešto više od 5 četvornih kilometara u Osječko-baranjskoj županiji, ocjenjujući kako je to manje nego ove i prošle godine. U Retfali će sljedeće godine biti izgrađena šetnica s biciklističkom stazom od Solarnog trga do ruba Višnjevca. Najavili su to predstavnici Hrvatskih voda grada Osijeka i Osječko-baranjske županije. Tako će prostor uz rijeku Dravu biti dodatno oplemenjen, a kvaliteta sadržaja u Retfali biti primjerena slavonskoj metropoli, istaknuto je. Zajedničkom suradnjom uskoro će započeti rekonstrukcija krune nasipa Osijek-Višnjevac, a prvotno najavljeni dio šetnice s biciklističkom stazom duž ulica Pampas i Splavarske prema planovima treba biti dovršen do proljeća sljedeće godine. Vrijednost radova je 2 milijuna kuna. Za sutra nam prognostičari najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme mjestimice s kišom. I dalje će se zadržati za ovo doba godine visoka temperatura zraka. Naime, u slabi umjeren jugozapadni vjetar jutarnja temperatura kretat će se oko 10, a najviša dnevna 15 Celzijevih stupnjeva.